Ministarstvo za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku od 1. studenog prošle godine financira projekt Crvenog križa Mobilna ruralna sredina napokon u gradu. Partneri s Karlovačkim gradskim društvom Crvenog križa su grad Karlovac, općine Draganić, Krnjak i Lasinja te Centar za socijalnu skrb. Riječ je o projektu u kojem starije i nemoćne osobe starije od 60 godina mogu dobiti besplatan prijevoz do doma zdravlja, Karlovačke opće bolnice ili za obavljanje obveza vezanih za Centar za socijalnu skrb u Karlovcu. Prijevoz mogu dobiti osobe koje su korisnici zajamčene minimalne naknade Centra za socijalnu skrb, umirovljenici s malom mirovinom, osobe s invaliditetom ili osobe s kroničnom bolesti. Korisnici moraju dolaziti s područja Karlovca i općina Draganić, Lasinja ili Krnjaka. Prema prethodnom dogovoru, prijevoz se organizira radnim danom od 7 do 15 sati. Pokušali smo ovim projektom ruralnu sredinu približiti gradu, što znači da osobe starije od 60 godina, invalidne, samci, teško pokretne, koje zbilja u svojoj blizini i okolini nemaju bliske ni rodnike, ni rodbine, niti osobe koja bi im mogla pomoći. Za njih vršimo prijevoz do bolnice Karlovac ili do liječnika Centar za socijalnu skrb. S obzirom da mi pokrivamo područje i Draganića i Lasinje i Krnjaka, tako smo i nekako rasporedili da određenim danima u tjednu smo na jednom kao gradski autobus u jednom pravcu idemo, s time da osobe znači moraju nazvati, ima info brojevi na, i kod liječnika smo ostavili različite obavijesti u općinama i tako dalje, mogu potražiti ili jednostavno nazvati Crveni križ, predbilježiti se za znači taj dan kada im je prijevoz potreban i ujutro čekati našeg djelatnika Crvenog križa. Evo sad se tu nalazimo u Tušiloviću, upravo vidite nas isto u jednom takvom prijevozu. Koliko se do sada ljudi javilo? Pa ljudi vam se javljaju kampanjski, ovo. Nekad je veća potreba, nekad manja. Čak možda i dosta ljudi ni ne zna za to, možda su i medijski malo u ovim terenima, tako da pokušavamo i preko naših gerontodomaćica koje idu po terenu i za te naše korisnike osiguramo to. Dopunjavamo različite programe i s ovim našim uslugama. Do kad će onda se nastaviti ovaj projekt? Ovaj projekt ide do kraja 9. mjeseca ove godine, a sad nadamo se da će se ponovo nešto tako pokazati, negdje otvoriti neki natječaj na koji bi se mi mogli ponovo javiti. Kombi je vaš od prije, nije bilo mogućnosti možda preko projekta se nabaviti jedan? Ne, nažalost ne. Jedino što je preko projekta je bila mogućnost evo jednog djelatnika, zapošljavanje jednog djelatnika za taj prijevoz, a vozila moraju biti naša. Kamo najčešće ljudi idu? Baš kod liječnika ili možda idu nešto baviti ovako za sebe? Najčešće, jer gledajte, nema smisla da mi njih prevažamo po gradu zbog neke trgovine ili ovo sad velik dio ljudi koji je kod nas, mi obavljamo i pomoć u kući, znači to su ljudi koji su u velikim potrebama, to već obave i naše gerontodomaćice, im nabavu, namirnice i to. Ovo je više ciljano, vezano, znači za zdravstvene potrebe. Ujutro se osoba znači, pokupi tu negdje oko 8 sati, odveze se do opće bolnice ili ambulante i onda je opet organiziran prijevoz u nekoj, ovisno koliko je opet osoba. Ako je više, onda je malo teže to organizirati u isto vrijeme da svima paše, ali znači prijevoz nazad do njihove kuće. Jedna od korisnica programa Mobilna ruralna sredina napokon u gradu je Radojka Đipalo, koja je prvi put zatražila pomoć u odlasku do Karlovca kako bi posjetila liječnika i obavila kupovinu lijekova. Evo, vi ste znači korisnica ovog projekta, dolazi kombi po vas, je li ovo prvi put danas? Prvi put. Nijesam ni tražila, da. Gdje trebate ići? U Karlovac. Kod doktora ili? Kod doktora, da. I sutra trebam ići zubaru. Znači i sutra isto će? Ma ne, zvati, ićemo, neko će nas odvesti. Da, onda imam ove babe, idu pa idemo. Ja sam kupila godišnju kartu, ali kad teško ujutru ići. Pa onda tako, nisam još zvala. Da, pa ćemo vidjeti dalje kako će biti.
Pa dobro, kad imate mogućnost evo besplatnog prevoza, pa zašto da ne iskoristite? Ali ja uvijek mislim da me puno čeka, rekao, pa onda zato nisam ni zvala. Da, sad trebam ići vadi krvi i tako redom. Kad, šta treba. Kako vam je inače, tu ste sami? Pa dobro, ovi susjedi, ja sa svima dobro. Samo što je posao, što nemaš delata, nemaš gledat, to je problem. Ne znam kad će doći kosti. Imate puno posla, imate vrt, imate životinje kakve. A ne, ne, ne merem ja to više. Imam ja 74 godine, treba to raditi, to više ne ide. Nemam, ne. Imam 8 kokica. Da, pa se ti je tako zanimam i ne merem delat više, ne. Čujemo da imate i pomoć u kući, jel tako, dolaze vam? Da, utorak, svaki utorak, da. Da, koliko znači da dođe da zeru pričamo, koliko je, kamo li da pomože, kako, dobro sve. Što se god dade, sve dobro. Da. Da. Sigurno u zimi lakše oko drva i tako. A sad zimus nije niko ni dolazio, to sad počelo, da, nije zimus niko bio. Uvijek djeca neko dođe ili ovaj susjed mi unese i ja kad moram, što ću, drugi ne ide. Dobro, za sada možete, znači, ovo, koliko možete? A moram, ja do podne čitavo moram, naprav, popodne ne bi, kak je, kad je meni slabo srce jako. Vrijeme je za odmor popodne. Joj, nije dobro, tako mora biti, kako god mora biti, tako moramo trpiti. Prvi put je besplatan prijevoz Crvenog križa koristila i Marija Drljača iz Prkosa. Idete prvi put sa ovim kombijom? Da, prvi put idem, da. To mi je sestra preporučila, patronažna, da. Isto pretpostavljam, kod liječnika idete? Da, idem, da, na Dubovec idem, da, kod liječnika, da. Koliko vam to znači, evo, da ne morate hvatati autobus? Pa, puno mi znači, puno mi znači, puno, puno, puno. Da. Jeste vi isto sami? Sama. Imate nekog ko vam pomaže? Ili dođe neko? Dođe čere i zete, ali dođe i rijetko, one rade. A sin je u Zaprešiću gore, on ne dolazi nikako. A onda dođe mi patronažna sestra svaku srijedu i tako. Dobro, dobro, one pomažu puno, je li tako? Da, puno mi pomogne. Za Božić mi je oprala prozore i zastore i puno mi je pomogla, puno. Isto oko drva i tako? Pa drva ja donesem sama sebi polako, onako. Ona nagalame na mene. Da, ne smijem, a ja velim. Pa sestro, moram vježbati, šta ću? Da se udrveni, šta ću onda? Moram polako. Nosim 3-4 drveta, pa onda opet odem tamo, pa da uzmem. A šta ću? Kako vam se čini ovaj projekt Crvenog križa? Dobar, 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 dobar. Sigurno kod vas u susjedstvu isto puno ima starijih sami kojima ovo puno znači. Pa ima, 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 ima. Da vam svađa jedna baba. Ima, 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 da, ima, ima. Dugo i ne, mama. Same babe stare, udovice. A šta ćete? Ja sam bila zdrava dok je bio muš živ. Nakon ne... Ovaj, 2 godine kak je on umro, ja sam oboljela. Sve je na meni i... Je li imate vi oko kuće nešto, vrta ili nešto što... Imam, imam, ali imam vrta i baš sam jučer sam bila u vrtu, sam nešto sadila. Kleknem, pa onda... Biće nešto. Da, a inače ovo što je za kositbu, to mi dođeju dečki pa mi pokose. I platim. Da, to ne mogu. I ne smem to. Ne bi smjela ni vrte raditi, rekao mi je doktor na Švarči. Zato jer sam imala 3.11. moždani udar. Da. Ali aktivni morate biti. A, te, ne dam se. To je najvažnije. Ne dam se, ne dam se. Borim se. Projekt Mobilna ruralna sredina napokon u gradu je vrijedan 120.000 kuna i trajat će do kraja listopada ove godine.
Matica umirovljenika Duge Rese organizirala je u svojim prostorijama u Kasaru izložbu ručnih radova dijela svojih članica. Članice su tako mogle pokazati kako znaju štrikati, heklati, štikati, a ujedno su i pokazale dio tradicije kraja iz kojeg dolaze. Matica umirovljenika Duge Rese naime prostire se osim Duge Rese i na području Bosiljeva, Generalskog stola i Zvečaja. Mi smo imali jednu ideju da se i treća životna dob na neki način pokaže da još uvijek nešto vrijedi, da još uvijek nešto koristi, da još uvijek nešto zna i može možda pomoći razvitku ovog našeg grada koji je nažalost eto sada mrtav zahvaljujući nestanku pamučne industrije, pomanjkanju radnog mjesta i slično. Ideja je krenula zapravo najvećim dijelom od članova Matice umirovljenika koji su članovi sekcije nordijskog hodanja, jer mi tri puta tjedno hodamo i onda kako hodamo tako malo i čavrljamo, pričamo, dogovaramo se i evo ta ideja krenula i baš smo rekli da bi to bilo u oči Uskrsa, da se malo i zajedno podružimo jer naši penzioneri se jedino imaju mogućnost družiti kad idu na izlete, to ono jednodnevno kupanje na moru, toplicama i slično, a ovako evo sad se druže malo i uz priču i uz nekakve da si napiknu nešto i pojedu i popiju i da se sjete isto svojih mladih dana i da se dogovorimo o daljnoj suradnji, jer ovo je prvo, a nadam se da ćemo ponovno ići sa nekakvim večerima književnim, jer znam da ima dosta žena i muškaraca kod nas koji vam stihove pišu, pišu čak te nekakve kratke priče i slično. Čak su mi kolegice iz Karlovca rekle da i oni imaju takvi ljudi, pa planiramo da bi sad radili neke književne večeri gdje bi bila razmjena Karlovac-Duga Resa i tako da se pomalo družimo, da nismo samo doma uz heklanje i uz peć, nego da budemo u društvenim prostorijama koje su nam date. To nam je bio recimo osnovni cilj i moram priznat da se nisam nadala ovako velikom odazivu, jer vidjeli ste da je naš prostor izuzetno maleni i mi smo računali da će nas jedno 6-7 tako izložiti, da jednostavno povučemo nit za dalje, ali evo mi imamo 17 izlagača i nisam se nadala da će biti ovakav odaziv isto tako posjeti koja je danas bila, tako da me to posebno veseli i daje mi motivaciju da to ponovno ponovimo, odnosno nešto novo napravimo. Što je sve izloženo? To su sve radovi, ručni radovi? Sve ručni radovi, to sve radovi koje sada žene rade. Najvećim dijelom vam je tu heklanje, šlinganje, štikanje, zatim ove gospođe iz područja Zvečaja, ova jedna gospođa radi čak slike, ja ne znam kako to ide, uglavnom sa peglom nekako to radi, onda od papira radi torbice, cekere mi to kažemo, ne znam kako se to točno zove, i ima vaze, stvarno puno žene rade i to su sve sa željom izložile. Kad su čule da ćemo imati tu izložbu, odmah su se prijavili da bi htjele svoj prostor, mi smo im to omogućili i stvarno nam je drago da su nam obogatili program. Ajmo sada o Matici. Matica je prošle godine proslavila 70. obljetnicu postojanja. Ona je prošle godine proslavila 70. godišnjicu. Sada je na 1. travnja, 1. aprila, imala izbornu skupštinu i na toj izbornoj skupštini, neovisno o tom što je 1. travanj bio, ali je istinito, ja sam tada predložena i jednoglasno izabrana za predsjednicu Matice, jer gospodin Kalić više zbog svoje bolesti i obiteljskih problema više ne može voditi, iako smo mi svi počeo od mene želili da on dalje ostane, jer je već dobar niz godina i dobro je to vodio, ali evo sad sam ja to prihvatila, pa ajde idemo probati kako će nova metla mesti i zato smo sad evo počeli s izložbom, pa ćemo vidjeti. A što se tiče određenih iskustava, stručne pomoći, to sam i rekla gospodinu Kaliću i nadam se da ćemo dobro surađivati i da će mi pomoći. Spomenuli ste više sekcija, čime se sve bavite? Za sada ova Matica ima sekciju kuglaša i ima sekciju nordijskog hodanja. Za sad nemamo ništa drugo jer nemamo prostora. Bilo je razmišljanja da bi možda išli na neki, ne bi išli baš na pjevački zbor, nego nekakvu vokalnu grupu ili slično, ali prostora nemamo. Dobro, nema novaca, s novcem bi se već nekako dogovorili. Znate da penzioneri sve uredno plaćaju, pa ja vjerujem da bi to išlo kako spada.
sada, ali nemamo stvarno, nemamo prostora. Gradonačelnik nam je sada obećao da u dogledno vrijeme će se graditi i adaptirati određene prostorije da bi mogli dobiti novi prostor. E tada ćemo onda i mi u nove pobjede sa novim nekakvim akcijama. Ovaj prostor je u najmu ili je to vaš? Ne, ovo je prostor, to je zgrada od grada. To vam je čak zaštićeni dio, tako da bi mi tu još možda i onu rentu, kako se zove, spomeničku, ali ajde, hvala Bogu, to je gradsko i grad je to nama dao na korištenje, ali ju koristimo zajedno sa mjesnim odborom i sa šahistima. Uh-huh. Tako da troje u toj maloj prostoriji teško. Eto. Gurate se malo. Malo se guramo, ali nismo bijesni, pa ni tjesno. Imate dosta članstva, vidim da u stvari vi djelujete i na nekoliko općina okolo, je li tako? Da, zapravo Zvečaj je područje, ili imate Gornji i Donji Zvečaj. Donji Zvečaj je naše područje, ali djelujemo i na području Bosiljeva. Evo jedna gospođa iz gospođa Štokan, koja je već skoro 90 godina, ona još uvijek radi i to na domaćem platnu, njezini su tu radovi isto izloženi. Oni su isto tako naši članovi. Onda imamo sa područja Jarčeg polja, odnosno Novigrada, Netretića. Neki su se, koliko znam, stative da su se odvojile. Tamo navodno ima više dosta tih penzionera pa su se odvojili. A za sada djelujemo tako kako možemo, dok prije su bili i na području i generalske, ali to ima jako malo članova. To sad treba uhvatiti se u koštac toga i animirati ljude da se ponovo povuku, da ponovno dođu u našu maticu. Ali zadovoljni ste inače sa brojem? Pa ja osobno nisam. Nisam, ja mislim da bi trebalo više biti članova, jer penzioneri, ako nekuda prođu, ako nešto dožive i ako im se nešto omogući, to im omogući matica. Od onih i pilića i ne znam šta sve se, i drva se osiguravaju i sve, do nekakvih rekreativnih izleta na more ili slično. To mogu jedino preko matice za sada, dok je takvo vrijeme. Nadajmo se boljem vremenu u državi, pa ćemo onda vidjeti. Na izložbu je došao i dugoreški gradonačelnik Tomislav Boljar, koji je istaknuo važnost suradnje sa stanovnicima starije životne dobi. Mislim da imamo izuzetno dobru suradnju i sa maticom umirovljenika i sa njihovim sekcijama. Tako da, pogotovo zato što mislim da oni kao treća životna dob mogu biti s ovim svim akcijama primjer i drugim udrugama i drugim udrugama kako i šta se može sa malo sredstva i puno dobre volje napraviti. Kad spominjete sredstva, je li ima dovoljno za udruge dugoreške u proračunu vašem? A gledajte, ako od cijelo konsolidiranog proračuna mi 5% sveukupnog proračuna dajemo na sport, 5% sveukupnog proračuna dajemo na kulturu. Tako da li je to dovoljna količina novaca? To je možda čak i upitno, ali sveukupno, znači samo za sport i kulturu ide 10% cjeloukupnog proračuna. Tako da dajemo koliko možemo, suportiramo kroz sve druge stvari koje i nisu sastavni dio proračuna, tako da mislim da ostvarujemo dobru suradnju. Ono što meni posebno veseli, danas ujutro smo odnijeli u gornju školu, odnosno Vladimir Nazor, prvu slovaricu koju su učenici napravili, mi smo ju uvezli i njima vratili, jer to je jedan prekrasan poklon gornje škole Vladimir Nazor gradu i svim građanima. Znači, grad Ugarica ima prvu slovaricu. Znači, danas do podne smo počeli dan sa najmlađim naraštajem, a evo sada u trećoj doba dana završavamo dan sa ovakvim jednom prekrasnom izložbom u kojoj je uloženo, ako ste vidjeli svoje radove, jako puno truda, jako puno znanja. Tako da nadamo se da će i ostale udruge, odnosno i da će se na taj način možda animirati druge žene i drugi ljudi koji znaju ovako nešto izvrsno i teško napraviti, da se učlane i da doprinesu sačuvanju tradicije i prenosu tog znanja na mlađe generacije. Izložbu Matica umirovljenika posjetio je i upravitelj župe Blaženog Alojzija Stepinca Branko Risek. Drago mi danas na ovome i zahvalan sam na ovome danu kada Matica umirovljenika i njihova sekcija nordijskog hodanja otvara ovu izložbu. Izložbu koja prvenstveno želi očuvati tradiciju ovoga kraja, kršćansku tradiciju i tradiciju naše domovine. Baš sam i spomenuo unutra na samome otvorenju da sam vidio tamo puno onih starih ručnika. Ručnika koji su u tradiciji hrvatskog naroda uvelike pratili život čovjeka od rođenja pa do same smrti. Kao što sam spomenuo,
Na samome rođenju dijete je prihvaćeno u ručnik, sa ručnikom je nošeno na krštenje gdje je jedan ručnik i da poklanjan župniku, da bi nakon toga dijete dobivalo svoj ručnik i za druge sakramente, a pa tako i mladinka je dobivala svoj ručnik koji je nosila u kuću u koju je dolazila. A onda vidimo i danas u tradiciji sprovoda da dolazi ručnik na križ koji ide na procesiji, na vrhu procesije toga samog sprovoda, gdje reći ću opet taj ručnik prati čovjeka do groba. Ručnik je onaj koji je, kako nam Sveto pismo svjedoči, spao sa glave Isusove u trenutku uskrsnuća i bio je smotan sa strane. Taj ručnik predstavlja upravo to, tu i nadu našu, gdje ćemo i mi jednog dana zaživjeti vječni život o uskrsnuću. Upravo ti ručnici, ta tradicija koja se već ovako nam gubi i zbog komercijala i zbog svega, jer se tradicija ne čuva, zato je ovo dobro mjesto gdje će se ta tradicija nastaviti. I svi ti ručni radovi koji su tu napravljeni, bilo bi dobro da se te radionice pokrenu i u školama, da djeca čuvaju tu tradiciju, jer vrlo često se djeca ne uključuju u kudove, pa onda ne mogu neke stvari niti naučiti. Pa i ovo prilika. I zato mi je bilo drago da su umirovljenici pozvali naš dječji zbor, da ta djeca mogu sudjelovati ovdje, ali i da mogu vidjeti. Vidjeti ono što je njihova prošlost, a nadamo se da će biti mnoge stvari i njihova budućnost. Jer često kažemo, kažem, mladi ljudi kažu, mi smo budućnost Hrvatske. Kažem, ne, mi smo možda sadašnjost, možda već i lagano i prošlost. Budućnost su djeca koja su danas pjevala ovdje, budućnost su djeca koje se trebaju roditi u ovoj domovini i koje ovdje trebaju živjeti i rasti. A bez onoga dobroga što nalazimo i u ovoj izložbi, jer nema tu sigurno niti na jednom ručniku nikakvog niti proklinjanja, niti gluposti, nego upravo molitve blagoslova i nekih možda čak i lijepih šala. Neka to dobro što je ovdje u tradiciji prikazano, svakoga od nas prati dobro, neka nas prati kroz cijeli život. Nadam se da će i početak ove izložbe biti jedan zalog za budućnost ove djece. Mali pjevači iz zbora Zrakice Milosrdnog Isusa razveselili su pjesmom članove Matice umirovljenika i ostale posjetitelje njihove izložbe.